I pozdrav svima ljudi, Anstar ovdje. Danas ćemo igrati igru koja se naziva Bilioner. U njoj je cilj da uzmete što više para, ali da vas ne osjeće osrca. To je da vas ne osjeća ruku. Evo, ovo je prvi nivo. Dobro, ovo je vrlo lako. I kad ispadnete dobro što ne idete iz početka, nego već onaj nivo koji ste... A, ovo sam sad prenaglio. Bože. Idemo. Uzeli smo i ovo bez problema. Nisu ovi prvih 5, te još puno. Op, slučajno sjeku nokte. Uvijek nekako imam osjećaj da će prestati. Daj! Sad je ovo... Sad se već nerviram. Daj, pa vidi. Prosto ako čujete lupanje pozadnje. Ali... To su moj brat i sestra. Kao inače. Uspjeli smo. Vrlo uspješno. Ovako, sve 3 zvijezdice. I ovo smo iz prve čak uzeli. Kao što sam rekao, ovih prvih 5 nivoa nisu toliko teško, već kad nivo malo teže. Ovo je sada 4. nivo. Jao, sad sam ja ubrzo, bože. Dobro, jedan put. Uspjeli smo. Izvinite što je zašutnjilo, koncentrišujem se. Dobro. Već smo. Op, opet. Op. Op, odak se napusti. Prošlo je sada to lupanje. Opet brat sestru u zustavu. Jao! What? Kako je dugo? Opet ono. Stop. A, još kasnim ruku. Dobro. Uspjeli smo pokupiti novac. Kako dobra muzika. Ne znam da nije dobiti copyright. Idemo ponovo. Uvijek mi ova reklama. Oma, izlađite bon. Je kako se dostaje. Najgore je kad imate mlađe brata ili sestru. Ovdje mi čitava ruka sad. Zamotavam ruku. Boš. Dobro, nešto smo uspjeli. Uspijete uzeti para, ali ne uspijete vratiti ruku. Daj, vidi sam vrhi prst. Ajde, šta je tu? Oj, kako smo ovo uspjeli. What? Nije će uzeti pare, vidjeli ste sami.
Ovdje ima opet vrhić prsta, vidite. Majvu. Ovdje. Morate ovdje imati brzinu, refleks. Ovo nikada stane, brate. Ajde, pa ako nećemo se nervirati. Ovo nismo zaganuli. Ovo ga ljudi nastavljamo, prosto zbog kratkog prekida. Ovo brat, sestra, neću da se čuju video. What? Ovo zabagalo. Čekajte ljudi, kad odbaguje, javljam se. Evo ga ljudi, kreće. Nešto je bilo zabagalo. Evo ga ljudi, prošli smo. Super. Ovo nije bio tako težak. Joj, opet je reklama. Koncentracija. Daj, ništa, ne mogu, težak. Просто šutimo, koncentrišem se. Uspjeli, to je ta koncentracija. Ono. Uspjeli. Jedva, dobar. Ovo smo čak iz prve, pa pravi čaj. Da ga je... A odeš. Odeš mi prst. Uspjeli smo ovo. Dobri. Zašto sam ovo usporio? Nema veze. Uuu, kako sam ovo uzveo, brat. Brzinu svjetlosti. Evo ga. Jao, sad sam skonto fur, sam brzo odmah. Dok radi može se zdjela. Sam odmah brzeo fure. A, ne može uvijek fura. Ali dobro fura, možete pa... A, nismo čak ni prvi. Ne veze. A, dobro, nema veze. Jer smo prošli par levela. Aj, sekunda. Još se pare nisam pojavila. Krenuo. A mislim da ovo nećemo se pričati o epizodu. Možda bude i više epizoda ako budete vi tražili. Evo ga, uspjeli. Vidimo samo sljedeći, evo. Opio je opet reklama. Idemo. A, jede nama srednji prst. Mali komač. Opa, ovo su projski broj radili. Proradili. A, jode se nam prst.
I ljudi, ja mislim da bi ovo bilo to što se tiče ove epizode. Ja sam bio Ensar i vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!